Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobrodošli u Trend magazin. U današnjem izdanju pogledajte intervju sa nekadašnjom teen zvijezdom Ivanom Stapićem. Kako izgleda njegov povratak na glazbenu scenu? Je li uistinu estrada nešto bez čega se ne može? Saznajte u sljedećim minutama. Poštovani gledatelji, dobro večer u još jednom izdanju Trend magazina. Sa mnom je danas mladi glazbenik iz Slavonije. Riječ je o Ivanu Stapiću. Ivane, dobro večer i dobro mi došao. Dobro večer. Lijep pozdrav svim gledateljima. Hvala. Reci nam ovako, ti imaš zapravo poveznicu sa našim gradom. U čemu je stvar? Što se to točno dogodilo između tebe i grada Karlovca? Osim piva, poveznica je da sam jednom prilikom imao ideju napisati himnu za grad Karlovac. Pa sam tamo svašta prčko radio, super tekst, čak znam dobra mrežnica Korana. I Kupa? I Kupa. Četiri rijeke i I što je završio? Kako je završio taj scenarij? Pa završilo što ja nisam u biti znao napisati himnu, Karlovac je super, nisam to nikad pogodio tako. Ja sam napisao jednu lijepu pjesmu, prigodnu. Nadam se da ćete imati jednu priliku i čuti. A da li je ko pogodio? Nije. Nije? Onda znači da nije sad bila stvar samo u tebi i tom tvom glazbenom izričaju, nego zapravo niko nije pogodio onu nišu koju je grad Karlovac tražio. Mi smo više pisali neke lijepe pjesme za grad, ali smo trebali napisati tu neku himnu. Mm-hmm. Onda sam shvatio da nisam, inače sam kantautor, ali sam shvatio da nisam za pisanje himni. Da se malo posvetimo vašem životu. Vi zapravo živite u Slavoniji, ali vas je zapravo glazbena karijera odvela na više strana. Pa kako uskladiti, odnosno kako definirati svoj život na tako više strana? Da li je to teško? Da li pruža preveliki stres? Stres? Da. Pa je li ja dijelim kako ima stres? Pa dobro, ne. Ne, ako meni je recimo to zanimljivo. Neko ko recimo je moj cimer, on radi od 7 do 4, pa dođe kući, ne znam, ide u teretanu, jede i opet ide spati, ali bi ujutro morao raditi. Ja živim maltene u autu, putujem, volim, upoznajem nove ljude. Evo me tako i u Karlovcu. S 12 godina ostvarili ste veliki glazbeni uspjeh, bili ste poznati kao teen zvijezda. Koliko se promijenio vaš glazbeni izričaj do danas, osim što ste ostarili? Mislim, dobro, znači osim što ste prerasli tu neku dob, što još? Zanimljivo je to kad doživiš sa 14-15 godina i onda onako za sve slikanje curice i pisanje autogramčića po svim gradovima u Hrvatskoj, zanimljivo je. I jednostavno, ali opet nije to cilj. Sad sam evo puno zrelija osoba, sad onda nisam znao ni pričat. Ja bi onda sjeo s tobom, imam 15 godina i ba di si ti, ja to tako pjevam, volim i... Ali eto, dotaknuo sam to, vidio sam šta je to, pjevao sam pred puno ljudi, ne znam, 30-40 tisuća, bio sam pred grupa dosta velikih zvijezda naše hrvatske estrade. I drago mi je da sam to vidio, doživio i sad baš znam jednostavno šta želim. Pa idemo sad. Ali vaš moto, pročitala sam u jednom intervju, onaj ko okusi estradu kao klinac, definitivno se mora vratiti. Pa ne znam, evo, iz tog mog doba pitam se gdje su svi moji prijatelji, poput Ivane Brkić, Tinsa, ne znam, ali nekako vidim da smo se svi raspršili. Nije to jednostavno i ima svoju težinu koliko god bilo zanimljivo. E sad, neko to izdrži, neko odustane, a vidit ćemo. Ja sam uporan. Imate puno pjesama koje čuvate pospremljene u ladvici, tako ste barem jednom prilikom izjavili. Da li je sada pravo vrijeme da ih plasirate javnosti? Sa malo tim. I koje je tematika? Vjerojatno ljubavna? Naravno. Je li vrijeme ili ne, vidjet ćemo, zato što ću, trudit ću se svakih par mjeseci izdavati novi singl. A kao što sam rekao prije, kantautor sam, sam pišem pjesme. Puno ih imam spremljene u ladici kao demo snimci, ali jednostavno to su bila moja razmišljanja tad. I super mi je drago što još imam novih ideja. I evo, otvaramo studiju u Zagrebu, pisat ćemo i za druge izvođače pjesme.
drugčija su vremena, više nisu ni ti instrumenti kao prije 15 godina, sad je možda nešto drugo traži. Da li je sada teže ostvariti trag na glazbenoj sceni nego što je to bilo prije? Jeste, zato što sad ima puno više izvođača. Uh-huh. Onda ono, bilo je manja hrpica i uh-huh. točno se znalo ko šta kako. Ali da li vam ovaj uspjeh što ste ostvarili prije kao teen zvijezda, dobro. Da li vam daje vjetar u leđa? Zapravo pri sad novom uzletu. Ponovno. U jednu ruku daje vjetar u leđa jer sam vidio šta to sve nosi, uh-huh. a u drugu ruku je malo teško kad neko doživi to nešto. Ne znam, čak je bila pjesma hit godine i među 4 najslušanije, tad kao klincu. I teško je opet pogoditi pjesmu. Uvijek izvođač ima ono jednu pravu. Uh-huh. Da li je to najčešći problem s kojim se sada suočavate? To je pronalazak prave pjesme? Ja vjerujem u svaku svoju pjesmu i uh-huh. ideju. Uvijek pozovem sve najbolje glazbenike za svirku u studiju. Dam sve od sebe, pa na publici da to procijene, jel mi se sviđa ili ne. Uh-huh. Vaša nova pjesma, Laj, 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 zašto je izašla tek sada, odnosno početkom jeseni, prvi dan jeseni, a bila je, to je recimo svojevrsni ljetni hit? Pa recimo da ljetni uh-huh. hit, ako je ona, ako je ona dobra, zaživit će sljedeće godine na ljeto, ali ove godine ljeta nije ni bilo, pa smo se odlučili na prvi dan jeseni da to izdamo. Uh-huh. A u njoj ste prikazali sve ljepote Slavonije, osim slavonskih djevojaka. Svašta se moglo još pronaći tamo, zanimljivo. Dobro, ja mogu samo reći da pozivam sve u Slavoniju i dođite, uvjerite se. Slavonci su ovako široko grudni, pa svaki njihov poziv morate prihvatiti. Naravno. Kad vas možemo očekivati u Karlovcu? Da li imate kakve sada pozive? Ja imam i svoj band s kojim putujem i sviram i pjevam diljem Lijepe naše i nadam se da ćemo imati priliku gostovati negdje u vašem disko klubu ili na trgu ili bilo gdje i da ćemo se svi zabaviti zajedno tom prilikom. Uh-huh. Nekakvi planovi za budućnost dugoročni? Glazba je baš sastavni dio mog života. Uh-huh. Odlučio sam se zato, pošto drugo ništa ne znam. Uh-huh. Zidat kuću i te fore, uh-huh. automehaničar nisam. Jednostavno u ovome sam dugo. Bavit ću se do kraja života vjerojatno ovim i to je to. Uh-huh. Da li postoji mogućnost nekakvog dueta? Naravno. Uh-huh. Vidite li se s nekim? Da, ne, uskoro čak i pripremam uh-huh. jedan duet sa jednim bendom. Još neću uopće pričati o tome. Glupo je, kad završimo uh-huh. priču, onda nadam se da ćemo imati priliku biti gosti ponovno i predstaviti tu pjesmu. I mi se također nadamo. Zahvaljujem na večerašnjem gostovanju. A mi ćemo, dragi gledatelji, pogledati najnoviju pjesmu sa Ivanovog albuma. Budućeg albuma. Vidimo se. Otišla je, možda je to dobar znak, jer puno haljinica tankih, lakih plovi mi kroz zrak. I svudje oko mene miris proljeća, pa se čovjek bolje osjeća. A ja šešir nakrivim i pljugu zapalim i na ništa više ne mislim. Zato ne brinem se ja, ili sportska ili lutrija. Čovjek s malo treba biti sretan, znam, smijem se i uživam.
ovaj planet gubi pamet, sve šiba ludo je. Kad je neko noj